Nakon poduželjetne stanke, Frtelj sporta se vraća na male ekrane, te vas pozivamo da pogledate kako izgleda početak sportske jeseni. Pripremili smo pregled nogometnih i kuglačkih rezultata, popratili obljetnicu košarkaškog kluba Fortuna, dok smo s Goranom Lesekom razgovarali o njegovom nastupu na prestižnoj utrci u francuskom Chamoniju. U intervjuu mjeseca predstavit ćemo vam uzbudljiv sport. Radi se o brdskom trčanju, a tko bolje da nam ga predstavi od Gorana Lesjaka, prvaka Hrvatske u ultra trail trčanju. Kod planinarskog doma ispod Okića sastali smo se s Goranom Lesjakom, ponajboljim hrvatskim brdskim trkačem. Povod našeg razgovora bio je njegov triumfalni povratak iz Francuske s neslužbenog svjetskog prvenstva u ultra trail trčanju. Goran nam je vrlo brzo objasnio o čemu se točno radi. Radi se o trci, znači oko masiva Mont Blanc, dugačko je 168 km, 9600 metara uspona, isto toliko silazaka. Trka znači prolazi kroz tri prekrasne zemlje, znači Francusku, Italiju i Švicarsku. Vi ste najme išli ostvariti vrhunski rezultat, je li cilj ostvaren? Zapravo cilj je u potpunosti ostvaren, odnosno čak sam ostvario i više nego što sam očekivao na početku ove godine kada sam se prijavio. Znači plan je bio u početku godine među prvih 100 biti. Kako sam tijekom godine trenirao i uspoređivao neke stvari u odnosu znači, na druge trkače diljem svijeta naravno, vidio sam da bi mogao ići i unutar prvih 50-60, tako da je to zapravo bio osnovni cilj. Fantastično 48. mjesto u konkurenciji od preko 2300 trkača iz cijelog svijeta, podatak je koji dovoljno govori o veličini Goranovog podviga. Zamolili smo ga da nas provede kroz utrku. Nisam krenuo jako brzo, krenuo sam u nekakvom svom planu, do prve ove točke sam i došao u nekakvom svom planu, iznenadio sam se zapravo da trčim u grupi sa najvećim svjetskim zvijezdama i da mi nije zapravo pretjerano teško. Došla je noć koja sam se najviše bojao, koja mi je u principu na neki način bila i lagana. Nije mi se spavalo, nije mi bilo jako teško. Do Kurmajera sam polako zapravo neprestano rasao u poretku. Negdje na 80 i nekom kilometru sam već jako lijepo stajao u prosjeku. I zapravo tada se desio taj nesretni trenutak kada sam baš u brzini pogodio nekakav kamen sa bočnom stranom stopala i to se poslije jako odrazilo na samu trku, ali jednostavno stopalo nije dozvoljavalo znači brže kretanje, tako da na kraju krajeva plasman bi bio znači možda čak i u prvih 20. Sam prolazak kroz cilj, šta je prolazilo kroz glavu, sigurno ste morali biti jako ponosni na svoj rezultat. Pa bio sam ponosan, da, jako sam bio ponosan na svoj rezultat. Kažem, svašta mi je prolazilo zadnji kilometar kroz glavu, izvadio sam hrvatsku zastavu, omotao se s njom. Ljudi su znači toliko nevjerojatni tamo, navijali su, vikali Kroasi i to je nešto, moram priznati, najljepše što sam u trkačkoj svojoj karijeri doživio. Planinarske staze Samoborskog gorja domaći su teren Gorana Lesjaka na kojem se upoznao s ultra trail trčanjem i na kojem svakodnevno odrađuje svoje naporne treninge. Ovdje smo razgovarali o Goranovoj ljubavi prema ovom sportu i o njegovim pripremama. Ultra trail trčanjem sam se počeo baviti jer jednostavno nisam mogao spojiti sve ono što volim, a to je planinarenje, alpinizam, trčanje i onda ovo nekako sve u jednom. Što se tiče priprema za ovakvu jednu trku, zapravo čovjek se priprema godinama na neki način i nema sad tu nekakve baš specijalno periodizacije ko ne znam u možda klasičnom trčanju. U svakom slučaju potrebno je otrčati puno kilometara, napraviti puno uspona, puno silazaka, pripremiti, posebno se pripremiti za silaske jer se uništavaju znači, noge, kvadricepse i ako nisu priviknute na to, ljudi masovno odustaju upravo zbog silazaka, zbog toga što su prebrzi na silascima. Ja sam ove godine stvarno radio jako puno kilometara, znači to su bili znači, od 100, 150, 270 znači, kilometara tjedno. Uspona je znalo biti od ne znam, 7-8 tisuća pa do 12 tisuća znači, i silazaka unutar jednog tjedna. Startnina za prestižne domaće utrke iznosi po nekoliko stotina kuna,
dok se cijena obavezne opreme mjeri u tisućama. No ako želite osjetiti uzbuđenje brdskog trčanja, treba vam samo tenisice i čelična volja. Za nezaboravan doživljaj pobrinut će se prekrasne šumske staze. Koja je motivacija iza ovoga? Zasigurno novac i slava. Da, zasigurno novac i slava jako su veliki. Ne, to je jednostavno jedna unutarnja motivacija i mislim ja toliko godina trčim, više ne trčim na nekakve rezultate i pobjede, a rezultati i pobjede dolaze. I zapravo na većini trka sam vrlo opušten i uživam u njima, uživam u treninzima, u tom zapravo druženju s prirodom i sa ljudima. Gorane, koji su sljedeći planovi, što na posljedku preostaje čovjeku nakon što je pretrčao 160 km po Alpama? Moram priznati da se pomalo bojim ovog odgovora. Preostaje ponoviti sljedeće godine, pokušati ići na bolji rezultat, makar nikad se ne zna. Ostali planovi, ima ih zapravo dosta, pokušao bi zapravo trčati znači, trke svjetske serije World Toura, znači Ultra Trail trka, u kojoj su zapravo najelitnije trke diljem svijeta. I jedna od trka je svakako Western States 100 milja, na kojoj zapravo nikada nijedan Hrvat nije trčao. I ono što bi volio zapravo formiti hrvatski tim, hrvatsku ekipu ili reprezentaciju, sad se ovisi o potpori koju ćemo imati, znači za svjetsko prvenstvo u sky runningu, znači to je poseban oblik trail trčanja, znači u visokim planinama, koja se održava sljedeće godine u Šamoniju. Gorane, za kraj, što bi poručio 20-godišnjem mladiću koji te gleda sada na televiziji i kaže si, ako to može 39-godišnji profesor, onda mogu sigurno i ja. Što bi poručio? Ajmo, idemo, šta se čeka? Treba početi, treba trenirati, treba doći. Ja mislim da je ekipa u cijelom tom trkačkom svijetu, a pogotovo u trekking i trail svijetu, vrlo pristupačna, vrlo otvorena, vrlo zabavna i mislim da je to jedan vrlo zanimljiv i lijep stil života. Titula momčadi mjeseca svakako pripada kuglačima. Momci su nas navikli na sjajne rezultate, ali njihovi uspjesi na početku sezone dokazuju kako u našem gradu gledamo ponajbolje svjetske kuglače. Nema dvojbe da su kuglači Zaprešića trenutno najbolja momčad naše županije. Kao branitelji naslova u novo prvenstvo ušli su sa 6 uzastopnih pobjeda i trenutno su jedina momčad sa 100%-nim učinkom. A nakon savršenog početka prvenstva, kuglači je čekao nastup na svjetskom kupu u Apatinu. Na turniru nacionalnih prvaka Zaprešić je osvojio fantastično 3. mjesto. Mislim da su igrači odigrali vrlo profesionalno i borbeno i na kraju smo zasluženo osvojili 3. mjesto. Mi smo bili blizu finala, za 10 čunjeva smo to izgubili, ali moramo napomenuti da u našoj momčadi nije nastupao jedan od najboljih igrača trenutačno na svijetu, gospodin Manev, iz razloga što je eto, nije imao pravo nastupa, ali mislim da sljedeću godinu s njim i ovi igrači koji su svi mladi igrači, imamo pravo se nadati i koju stepenicu više. Jedan od heroja klubskog trijumfa u Apatinu bio je Branislav Bogdanović. Nakon što su se inicijalni dojmovi slegli, rekao nam je koliko je turnir bio naporan, a uspjeh velik. Moram priznati, počeo od sebe, da smo se tamo izuzetno ispraznili, no međutim vrijedilo je ipak 3. biti u malom svjetskom prvenstvu klubova, da ga tako nazovem, je fenomenalan uspjeh, pogotovo za ovaj grad kao što je Zaprešić. Nakon svjetskog kupa, mnogi su mislili kako su najveća uzbuđenja iza nas. No kuglači su se još jedno pobrinuli da razvesele svoje navijače. U 6. kolu prvenstva, u susretu protiv Bjelovara, napokon je srušen momčadski rekord kuglane. Ljestvica je sada na visini od 3836 čunjeva. Ja sam ga, moram biti iskren, i ranije očekivao. Pogotovo to smo danas bacili bez Damira Fučkara, koji je opravdano odsutan bio na ovoj utakmici, ajmo reći malo laganiji protivnik, pa smo si vjerojatno malo dali oduška i slobode da se malo razigramo. Ali ja iskreno mislim da će i ovaj rekord još par puta pasti sigurno. Damir Fučkar,
Najiskusniji igrač Zaprešića u trećem kolu prvenstva s 676 srušenih čunjeva bio je najbolji igrač kola, dok je svojim ujednačenim nastupima bio najstandardniji igrač Zaprešića na početku sezone. Sam to recimo standardno, tih, sad sam na nekom prosjeku nekakvih 670 tu kod kuće, to je stvarno puno. Ja idem bez nekakvog straha, bez opterećenja, mislim toliko sam toga prošao da mi je to ono ko dobar dan već. Ali na ovoj kuglani vidim da još ima prostora. Pitali smo ga što će biti presudno u obrani naslova i koje su najveće prepreke na tom putu. Na ovoj kuglani sad su novi su čunjevi bez kuglica. I protivnik isto, vidiš, pogađali su, padalo je njima i bilo je gusto. I to je tak, morat ćemo proigrati s više storica, onda ćemo moći bez problema igrati. Nećemo doći u ovakve situacije da se moramo do zadnjega seta čupati. Dolazi nam i Zadar, još ovamo. Tako da ako i to pobjedimo, imat ćemo recimo čist put. S Damirom se slaže i Branislav, koji je još jednom pokazao kako našim kuglačima samopouzdanja ne nedostaje. Ako planiramo napraviti i obraniti titulu, što sam ja uvjeren, Zadra moramo po svaku cijenu pobijediti kod kuće. Onda nam se otvara prostor da izgubimo još dvije utakmice, nazovi negdje vani. Ako po meni smo najtežu prošli u Gospiću, što je nezgodna kuglana, nismo apsolvirali i vjerujem sa doma pobjedom Zadra ovdje kod kuće u Zaprešiću da ćemo biti na najboljem putu da obranimo titulu prvaka. Pravi ljubitelji sporta ove jeseni neće propustiti doći u Kuglanu kako bi na dijelu pogledali treću momčad svijeta. Nakon ispadanja iz prvoligaškog društva i turbulentnog prelaznog roka, Inter očekuje naporna sezona u kojoj je glavni cilj povratak u elitni razred hrvatskog nogometa. Prošlosezonsko ispadanje iz elitnog nogometnog natjecanja uvelike je promijenilo izgled Zaprešićkog nogometnog kluba. U kratkom vremenskom periodu sastavljena je nova momčad koja je glavna ambicija povratak u prvu ligu. A da je Inter na najboljem putu da učini upravo to, dokazuju njegovi rezultati. U dosadašnjih 13 kola Inter je obilježio 7 pobjeda i nalazi se na trećem mjestu ljestvice, tek jedan bod iza vodećeg dvojica. Gledajte, mi smo imali vrlo težak ulazak u prvenstvo. Objektivno, ekipa koja izgubi 15-16 igrača u jednom prelaznom roku, dovede 15-16 novih, je praktično na nekakvom početku. Dakle, trebalo je krenuti ponovo od nule. Mi imamo jedan objektivni problem sa morfologijom igrača naših, jer mi smo prosječno gledajući niska ekipa, dakle i nismo snažna ekipa, nemamo puno kilograma na vagi, pa moramo biti brži, brzi protok lopte biti ukoliko želimo imati kontrolu igre. A kad se lopta izgubi, onda je taj duel vrlo, vrlo važan da se lopta može vratiti nazad. Tu smo problematični, ali sa srcem se to može nadoknaditi. Uz Zagreb Inter ima najefikasniji napad ligi. Polovicu od 22 prvenstvena pogotka koje Inter ove jeseni postigao dijelo su Ilije Nestorovskog. Na pitanje o njegovoj formi, Ilija je odmah naglasio potporu koju dobiva od svojih suigrača. Imam veliku podršku od svojih saigrača, ako nisu oni, ja ne bih zabio 100% 11 gola, zato što oni na svaku golu mi asistiraju, znači ja ne mogu uzeti loptu iz centar, prođu 6 igrača i zabić. Znači imam veliku podršku i saigrača i još jedna hvala za njima. S već 11 golova na svome kontu, pitali smo ga s koliko pogodaka prognozira završiti sezonu. Kad sam došao nisam prognozirao uopće, nisam znao kakva je to liga, bio sam zadovoljan recimo i sa 5 golova, ali sad na jednom imamo 11 utakmica, 11 golova i neću kažiti koliko golova zabijem, bitno je na svaku utakmicu da dobijemo i zdravije Bože koliko zabijem. Nakon niza uvjerljivih igara krajem listopada u momčadi vlada sjajno raspoloženje. Međutim, kraj sezone je još daleko i mjesta za opuštanje nema. Atmosfera je dobra, pobjednička, dobro se radi, nema nikakve probleme na treningu i naravno kroz igru dolaze rezultati. U vrlo izjednačenoj konkurenciji druge hrvatske nogometne lige, Inter spada u skupinu momčadi čiji je cilj prvo mjesto. Zadatak neće biti nimalo lagan. Iliju Nestorovskog i trenera Magića upitali smo kakve su šanse Intera za povratak u prvu ligu i tko će biti najveći konkurenti. Ima odlične šanse za ulaz u prvoj ligi, samo ako prodođemo s ovakvim dobrim igrama, da nemamo neke oscilacije kao da ubijamo dve, pa onda jedno izgubimo. Znači ako se prodođe ovako da se igra dobro, da se dobije, da se niža bodovi, onda mislim da je velika šansa da uđemo u prvu ligu. Mislim da se isprofiliralo da su gore u vrhu Sesvete. Tu smo naravno i mi, Cibalija i Pomorac koji ima kvalitetnu ekipu. Ja mislim da između te četiri ekipe treba tražiti nekoga ko će na kraju
prvi presjeći Vrpcu. Kvalitetne nogometne predstave i velike ambicije Zaprešićkog nogometnog kluba dovoljna su pozivnica navijačima Intera da u velikom broju dođu na tribine gradskog stadiona. Prvenstvena natjecanja već su odavno počela, te ćemo pogledati kako su Zaprešići klubovi krenuli u novu sezonu. Ove godine košarkaški klub Fortuna slavi 30. godišnicu svog osnutka. Tom prigodom, a i u spomena svog nekadašnjeg člana, vodstvo kluba organiziralo je memorijalni turnir. Od 1983. djelujemo na ovim prostorima i ovo nam je 30. godišnjica koju obilježavamo tijekom cijele godine sa razno raznim događanjima. Ovo je tek jedna od njih, ovo je memorijalni turnir Goran Bukvić kojeg održavamo 11. put za redom. Na dvodnevnom turniru gledatelji su mogli vidjeti sjajnu košarku i upoznati momčad Fortune za novu sezonu. Tom smo prigodom zamolili tajnika kluba da nas ukratko provede kroz povijest Fortune. Klub se ne zove Fortuna od samih početaka, dakle od 83. kad je klub nastao zvao se Jugo Keramika. Kao i većina tu nekih sportskih kolektiva, bili smo sponzor tog jednog keramičkog diva ovoga koji je postojao na ovim prostorima. Klub mijenja ime tamo početkom 90. u košarkaški klub Fortuna. Od onda djelujemo pod tim imenom. Jedini smo muški košarkaški klub na području Zaprešića kroz sve ove godine i kao seniorska momčad aktivni član treće lige sa jednim zavidnim omladinskim pogonom od 100 djece na ovom prostoru i vrlo dobrim rezultatima u radu sa mlađim dobnim kategorijama. Svi članovi Fortune ponosno će podvući činjenicu kako je rad s mladima glavni cilj kluba. Mi tijekom svih ovih godina stavljamo upravo težište na te mlađe dobne kategorije, znači na jednu široku bazu ove zaprešićke djece. Naš jedan smisao je da se što više djece mora baviti košarkom na području grada, općenito sportom. A i velimo, stvaramo dobre rezultate na tom polju i u principu ovi naši igrači mlađih dobnih kategorija participiraju i u senjorskoj momčadi. Imamo svoje termine i domaće naše trenere, dečke koji su ovdje igrali košarku, oni sad nekako uče te mlađe kategorije tajnama tog sporta. Pretenzije prve momčadi jamče kako ćemo i ove godine u Zaprešiću gledati kvalitetnu košarku. Nekoć smo bili jedan vrlo, vrlo stabilan i aktivan klub druge lige. Sad smo u trećoj ligi, to je ta B1 Liga Centar u kojoj smo negdje pri samom vrhu. Ove sezone mislimo da bi mogli ostvariti korak naprijed. Mislim, boriti se za prvo mjesto ne možemo naravno ništa obećavati. Ima još tu pretendenata koji bi htjeli ostvariti to prvo mjesto i s tim prvim mjestom plasman u viši rang, to je A2 Liga. Čestitamo Fortuni 30. godišnjicu kluba i želimo joj puno uspjeha u novoj sezoni. Nekoliko tjedana nakon povratka u klupe, osnovnoškolci Zaprešićkog kraja opet se sastaju na sportskim borilištima. Radi se o međuškolskom natjecanju ekipa iz ovog Zaprešićkog kraja. Danas se natječemo u nogometu, od 11 škola 10 ekipa je bilo prisutno. Igrali smo u dvije skupine i prva dva iz skupine prolaze dalje na poluzavršnicu koja se odigrava tamo negdje prvi mjesec i onda se pobjednik ide dalje na županijsko, poludržavno, državno. Sklapanje novih prijateljstava glavni je razlog ovakvih druženja, ali dječja želja za pobjedom pobrinula se da kvaliteta nogometa bude na zavidnoj razini. Najbolji igrači odavdje, evo neki su već i u Inkerovom pogonu, ima odličnih dečki, ima Zaprešić je rasadnik talenata. Prije velikih nogometnih karijera, pred dječacima su još godine školovanja. Profesori koji svakodnevno rade s djecom najbolje znaju koliko ovakva natjecanja znači njihovim učenicima. Za djecu je ovo olimpijada, njima je ovo sve, s koliko srca igraju, s koliko ljubavi oni ovo igraju, jer s ovoliko srca igrati i žara, to evo ja se naježim samo da sam prisutan ovdje. Bili smo i na odbojkaškom turniru za djevojke. U prepunoj dvorani športskog rekreacijskog centra Zaprešić popratili smo uzbudljive susrete mladih odbojkašica. Evo danas je međuškolsko natjecanje za djevojčice Zaprešićkog kraja i okupili smo se, 8 ekipa ima i danas imamo međuškolsko natjecanje. Ivanu smo prekinuli u zagrijavanju pred utakmicu i zatražili da nam kaže kako se ona i njezine suigračice pripremaju za ovakav turnir. Dolazim iz Zaprešića iz Ljedevitga škole, pa svaki tjedan imamo po jedan trening i ono, pripremamo se dosta dugo za to. Daj mi reci zašto se odlučila za odbojku? Pa od malena treniram odbojku, ne znam. I sad ono da u školskoj ekipi budem i sve. Osim Zaprešićkih škola, za organizaciju i vodstvo ovog turnira treba zahvaliti i lokalnom odbojkaškom klubu.
Najzaslužniji u Zaprešiću je odbojkaški klub Nebo i profesor Tomislav Malkoć i njegova ekipa trenera. Mislim da stvarno super rade sa djecom. Dječju ljubav prema sportu u stopu prati entuzijazam njihovih profesora, a to je garancija sjajnih sportskih, ali i akademskih uspjeha. Rad s djecom je moj poziv. Ja ovo radim iz ljubavi, ja sam svoj život posvetio ovome i za mene je ovo ispunjenje mog života. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste nam se pridružili u ovom sportskom pregledu i lijep pozdrav do idućeg mjeseca.